Zbog bogate povijesti i kulture kao i iznimnog doprinosa Brodsko-posavske županije i njezinih građana u Domovinskom ratu, Slavonski Brod je za polaznike ratne škole već godinama nezaobilazna destinacija. Naše prvo studijsko putovanje sa nastavnim posjetima je u Brodsko-posavskoj županiji i gradu Slavonskom Brodu. Naš prvi današnji nastavni posjet bio je u grupaciji Đuro Đaković, koja je strateški partner Ministarstva obrane Hrvatske vojske za sve dijelove vojnog programa koji rade i od proizvodnje i remonta za nas. Isto tako, nakon što smo posjetili strateškog partnera u Đuri Đakoviću, došli smo se upoznati sa stanjem u gradu i županiji. Stoga su u županijskoj vijećnici održali radni sastanak. Teme su bile vojna i kulturna povijest, no i gospodarstvo Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda. Moram priznati da je ovo druženje nekakvih sat vremena, školski sat, da smo proveli zaista u jednom lijepom dijalogu, da smo naše današnje goste informirali o potencijalima, prvenstveno o stanju u Brodsko-posavske županije i grada Slavonskog Broda i o nekakvim potencijalima te našim budućim projektima. Oni su bili zainteresirani da ih upoznamo sa gradskim projektima koji su u tijeku i to smo im iznijeli. Što najviše sad radimo i što se završava infrastruktura, građenje biciklističkih i pješačkih staza. Potvrdili smo proslav naše prve godišnjice sveučilišta i oni su se pohvalili da su oni jedno mlado sveučilište i da je to sve u razvoju i poželili smo im isto uspjeh u radu. Polaznici ratne škole posebno su bili zainteresirani za projekte koji se odnose na revitalizaciju vojne infrastrukture. Baš jedan takav veliki europski projekt županija trenutno provodi. Najveći projekt koji je nekako recimo u nekakvoj svojoj razvojnoj fazi, to je projekt Šištata u Gromačniku, jedan vojni objekt koji nadam se da će u budućnosti vrlo skoroj dobiti nekakvu, kažem, drugu namjenu i biti svima nama na ponos i na korist. Neizostavan dio posjeta bilo je i odavanje počasti svim poginulima u Domovinskom ratu. Svi ovi polaznici će danas zapaliti i dvije svijeće u gradu Slavonskom Brodu za sve poginule branitelje, ali i kod spomenika prekinuto djetinjstvo za svu djecu. Ratna škola Ban Josip Jelačić ustrojena je 1998. godine kao najviša vojna škola u kojoj se školuju i osposobljavaju visoki časnici i državni službenici iz Hrvatske, no i inozemstva, i to za sudjelovanje u donošenju strategijskih odluka u području obrambenih i sigurnosnih poslova. Kolokvijalno rečeno, to je generalska škola. Da bi neko mogao postati general u jednoj od ovih 5 ili 6 država, uvjet je da mora završiti ratnu školu, odnosno generalsku školu. Među nama su visoki časnici iz Oružanih snaga Republike Hrvatske, kolega iz Ministarstva unutarnjih poslova, te kolege inozemni polaznici iz Slovenske vojske, iz Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, iz Vojske Crne Gore i kolega iz Vojske Sjeverne Makedonije. 24. naraštaj ratne škole čini 11 polaznika, od kojih je 7 iz Hrvatske, a 6 iz susjednih država.